Dobar dan, uvažene dame i gospodo. Danas, odnosno jučer saznajemo nove detalje vezano uz Agrokor, odnosno uz gazdu Ivicu Todorića. Naime, posljednje informacije kažu da je dug Agrokora prije oporezivanja i dobiti, ono i to kažu EBITDA, bio prije pola godine znači 6 puta veći, a sada javljaju da je dug Agrokora 13 puta veći od dobiti prije plaćanja kamata i oporezivanja. Što to znači? To znači da bi recimo dug, to jest da sa dobiti koju ostvari firma na godišnjoj razini, prije bi trebalo znači firma ostvarivati 6 godina dobit da bi pokrila obveze iz jedne godine. To znači da je taj dug veći 6 puta od EBITDA. A sad oni kažu da je 13 puta dug veći od EBITDA, što bi značilo prevedeno da bi Agrokor 13 godina morao ostvarivati znači tu kumulativnu dobit iz 13 godina potrošiti da bi sanirao dug, odnosno obveze iz jedne godine. Što će reći da je financijsko stanje u Agrokoru neizdrživo. I zbog toga su ruski investitori rekli u suštini da nije moguće da u pola godine skoči zaduženost za duplo sa 6 puta na 13 puta i da je vrlo očito, odnosno vjerojatno da su financijska izvješća bila krivotvorena, odnosno frizirana, da nisu prikazivala stvarno stanje. U novinama u vlasništvu masona Marijana Hanžekovića piše sljedeće. Jedan drugi sugovornik iz Vlade rekao nam je da je bilo jasno da je u poslovanju Agrokora bilo mogućih zlouporaba. A navodno je i Božo Petrov, čelnik Mosta i šef Sabora, na sastanku u Vladi s Ivicom Todorićem pitao šefa uprave koncerna jesu li se lažirala poslovna izvješća, na što je Todorić burno reagirao, prepričavaju sudionici tog sastanka. A zašto vam to govorim? Zato jer trenutni ministar financija Zdravko Marić je bio izvršni direktor u Agrokoru prije nego li je došao u Vladu. Što će reći i još je bio zadužen za investicije, odnosno za financiranje, što će reći da je on zapravo bio upućen u stanje kakvo je u Agrokoru. I usprkos tome što je znao kakvo je stanje u Agrokoru, je dozvolio da se u prosincu prošle godine Agrokoru da kredit od HBOR-a u iznosu od 283 milijuna kuna, hineći da on nema ništa s tim, kao izuzeo je sebe od odluke, a znao je da je Agrokor pred bankrotom, čime je zapravo HBOR oštećen za 283 milijuna kuna koji nikada neće biti vraćeni. I zato kad su ga pitali krajem siječnja da li je Agrokor pred bankrotom, on je odgovorio kao vjerojatno nije, što znači da on ne može reći sa sigurnošću da nije, a to bi mogao reći sa sigurnošću da je sve bilo ispravno, znači da se nije muljalo. E sad, ako je Zdravko Marić znao da su izvješća lažirana, zašto je dao kredit Agrokoru preko HBOR-a? Zašto je dozvolio da se to da? S druge strane, ako nije znao da su izvješća lažirana, postavlja se pitanje kakve su njegove kompetencije kao ministra ako u vlastitoj firmi ne zna kako posluje. E sad dolazimo do jednog suštinskog pitanja, a to je ono čime se bavi DORH, čime se bavi Porezna uprava, čime se bavi Ministarstvo financija i Državna revizija. Znači, DORH se bavi ovog trenutka mojim slikanjem s učenicima po školama. Idu po Međimurju čak hodočaste od učenika do učenika, pitaju ga što sam mu ja govorio, da li sam ga tjerao da se slika i tako dalje. Međutim, za ovu veliku mučku koja će dovesti do bankrota, do kolapsa i katastrofe, to DORH ne zanima. Znači, DORH ne zanima da li su se krivotvorile poslovne knjige u Agrokoru, kako je moguće da u 6 mjeseci se dug udvostruči, to jest obveze po osnovi duga i tako dalje. Što će reći da državne institucije prikrivaju kriminal koji se događa u Agrokoru, a one zapravo samo meću stvari pod tepih, a stvari se sakriti u suštini neće moći. Sve će isplivati van i ja pozivam ovom prilikom znači Ministarstvo financija da krene u nadzor nad gazdom, odnosno nad Ivicom Todorićem. Hvala. Klub zastupnika SDP-a.